kao jedan od prvih liječnika koji je potpisao ugovor za Zbor narodne garde. 1991. godine dolazim ovdje u Vukovar, na ovaj objekat u Patovci. Formiram jedan stacionar, jednu mini bolnicu gdje liječim lakše ranjene i oboljele pripadnike Zbora narodne garde. Također učestvujem u zbrinjavanju ranjenika na području samog grada Vukovara, znači od Trpinske ceste, Borova naselja, Lušca, a također i šireg područja oko mjesta oko Vukovara, znači tu na Opatovcu, Đelatovcu, zatim i na Novim Čakovcima. Dr. Tomašić i ja na ratištu smo se upoznali nakon njegovog oslobađanja iz zarobljeništva. U našoj suradnji mogu reći da je bila jako dobra, da je on stalno obilazio postrojbe na terenu, da je on osigurao naše potrebe za ljudstvom u kritičnim trenucima kad su bili neophodni, jer mora se znati da Hrvatska vojska nije imala svoju sanitetsku službu tako jako razvijenu, nije imala dovoljno liječnike, nego smo se uglavnom popunjavali s pričuvom i to se išlo preko kriznog stožera zdravstva gdje je bio Tomašić zadužen za popunu postrojbi sa liječnicima i medicinskim tehničarima. Među menom i doktora Tomašića tijekom Domovinskog rata bila je velika suradnja, pogotovo u smislu organizacije akcije Oluja. Jer tamo je bilo nešto novo s čim smo se susretali, jer je trebalo osigurati zdravstveno zbrinjavanje ranjenika koji su bili smješteni u postrojbama koje su bile dosta dugo udaljene od prve bolnice. Jer se mora znati da je za vrijeme Oluje Gospićka bolnica nije bila opremljena da bi mogla samostalno zbrinjavati svoje ranjenike, nego smo morali mi osigurati uz pomoć kriznog stožera zdravstva na čelu sa doktorom Tomašićem dodatne ljudstvo i ekipe koje će pružati zdravstveno zbrinjavanje ljudi koji smo evakuirali s postrojbi i prebacili ih u pokretne kirurške mobilne ekipe koje su bile smještene i u Gospiću, i u Brinju, i u Otočcu, te nakon toga u organizaciji hitne pomoći su se prevozile na daljnje liječenje u Rijeku, odnosno koristili smo dva puta i helikoptere da bi ih prebacili u Zagreb. Upravo Zlatko Tomašić je tu savršen što se tiče empatije, što se tiče nekako samoprijegora i tako. Ništa mu nije teško, vrlo ugodan i mislim da ga pacijenti jako vole. O svem onome što sam prošao, baš ne volim puno pričati jer smatram da ima najteže onima upravo koji su ostali bez svojih najmilijih, koji su dali ono najvjernije što su imali, to je vlastiti život. Ja sam igrom slučaja ostao nakon svega što sam prošao živ, vratio sam se svojim obitelji, tada sam imao sina i suprugu, a danas imam još dvije ćerkice, tako da mi je obitelj na prvom mjestu. Tako da ja previše više o tome ne razmišljam, ja to normalno nisam zaboravio, takve stvari čovjek ne može zaboraviti, ali mislim treba biti optimističan, krenuti prema naprijed. Ja danas svoje djeci govorim da se Hrvatska ne brani više s oružjem u ruci, da se Hrvatska brani sa znanjem i nadam se da će oni to shvatiti, da će se školovati na taj način pomoći najviše svoje domovine. Izgubila sam supruga, on je poginuo 2.10. bio je zapovjednik na sajmištu, a na još veća tragedija mi se dogodila po izlasku iz Vukovara kada su mi odveli sina na Ovčaru i nakon, nažalost, puno godina smo saznali da je ubijen tamo. I on se vodi kao najmlađa žrtva Ovčara jer je imao samo 16 godina. Ja sam iz Vukovara došla u Rijeku kao prognanik i nakon par mjeseci imala sam tu sreću da sam dobila stan. Ove dvije kćeri koje su mi još ostale. U biti djeca su mi bila taj posjek da mogu dalje, da ne moram stalno razmišljati što se dogodilo. 98. su me naše članice iz udruge predložile da budem predsjednica. Od 98. godine... Mislim, ja sam prihvatila, mada sam bila u ovom gradu nova i puno toga nisam znala, ali isto tako su evo ti ljudi koji su iz Rijeke mi puno pomogli. Doktora sam u stvari onda i upoznala kad sam postala predsjednica, onda smo više kontaktirali, kako je on bio u udruzi dragovoljaca, znači moja udruga, i tamo smo bili smješteni na istom prostoru. I tako da smo onda nekako počeli surađivati što se tiče udruga, što se tiče osobnih stvari, osobnih problema i tako. Puno nam je pomogao i kao liječnik i kao čovjek i kao osoba koja stvarno
Ja mogu za njega reći stvarno da je jedan divan i onako u duši dobar čovjek i uvijek je spreman pomoći u svak gdje god treba. E, jučer je Antea bila došla iz škole. Da, baš sam se nasmijao kad jučer došla. Kad sam došla jučer iz škole, smo učili o Prvom i Drugom svjetskom ratu i Domovinskom ratu. Da. I onda sam ja svojoj prijateljici rekla da je moj tata bio u logoru. Ona je rekla da je to super, da tamo kampiraš, spavaš u šatoru, jedeš roštilj, uživaš, ideš s obitelji na nekoliko dana. Lijepo vatra gori, vi uživate. Plešete oko vatra. Ja sam rekla, pa ja bolje znam od tebe i tamo te tuču i daju ti ostatke hrane. I počela sam se svađati se s njom. Da je objasniš. Da. E, bilo bi lijepo da je to bilo tako logorovanje. Ali onda je poslije ona skužila šta je to. Da, da, jer ti to je da. Logora, imaš i logorovanje. Da, kad pa smo mi bili mali pa smo bili u izviđačima pa ideš na logorovanje, imaš šatore i to. To je ona mislila pa se zato ona čudila šta ti pričaš. Da, još se ona smijela, nju to sve malo bilo čudno, ali onda ona poslije shvatila. Bitno da je shvatila. Šta je logor, što je logorovanje? Pa kad se vratio iz zarobljeništva, šta, ja sam bio ono totalno u šoku. Suzi je čula preko radija i onda je odmah Luka i oni su išli. Da. Bratite, ko te vozi, obratili? Bili su i tvoj moj brat. Da, i oni su došli, ja sam bio najprije u saboru tamo. Dali su nam onako topli obrok da nešto jedemo nakon tih 2,5 mjeseca što smo jeli te splačine i svašta. I nakon i svega toga... su vas na Tuškanac. I ja sam natišao na Tuškanac, ja sam htio išao na Tuškanac i tamo smo se... Luka, Suzi i ja prvi puta vidjeli Luka nakon 6 mjeseci, a ti si me vidjela kad se vratio, bio je iz Vukovara. Iz Vukovara, da, onda sjećam si me se što vidjela. Smo na kaptu. I onda sam ja totalno u šoku bio, mi smo se svi ono zagrlili, poljubili, ono stisnuli se svi zajedno. Svi zajedno, nismo jedan po jedan, nego svi zajedno smo se stisnuli. I Luka tada nije progovorio ni jednu riječ 24 sata. On je bio totalno u šoku, mislim, ja isto nisam bio svjestan da sad, ono, da smo svi zajedno. Jednostavno, nakon toga je jako teško to sve svačaše. Što god treba, ja sam uvijek na mobitelu, ja nikad mobitel ne isključujem. I kom god treba pomoć, naročito ako se radi o našim braniteljima, njihovim obiteljima, također i drugim mojim prijateljima, oni znaju da me uvijek mogu nazvati u bilo koje doba dana i noći i da ako mogu da ću im pomoći.